Više od 20 godina u Hrvatskoj postoji zanimanje koje unatoč tome još uvijek nema primjereno reguliran radnopravni status. Riječ je o pomoćnicima ili asistentima u nastavi odnosno stručnim komunikacijskim posrednicima u sustavu osnovnoškolskog i srednjoškolskog odgoja i obrazovanja u Republici Hrvatskoj. To su osobe koje pružaju neposrednu potporu učeniku ili učenici s teškoćama u razvoju tijekom odgojno-obrazovnog procesa pri zadacima koji zahtijevaju komunikacijsku, senzornu i motoričku aktivnost učenika, primjerice kod kretanja, pri uzimanju hrane i pića, u obavljanju higijenskih potreba, u svakodnevnim nastavnim, izvannastavnim i izvanučioničkim aktivnostima. Ukratko, pomažu u provođenju inkluzivnog obrazovanja učenika s teškoćama u razvoju. U prošloj školskoj godini u hrvatskim školama bilo je između 5.700 i 6.000 djece koja su imala pomoćnike u nastavi, a pomoćnika i stručnih komunikacijskih savjetnika bilo je 5.400. Ovome treba dodati kako je realan broj djece s opravdanom potrebom za pomoćnikom u nastavi u prošloj školskoj godini bilo oko 10.000, dakle bitno više od broja djece koja su pomoćnike imala, a gotovo dvostruko više od broja raspoloživih asistenata. Želim ovdje naglasiti kako postoji niz problema s kojima se ti pomoćnici u nastavi svakodnevno susreću, no glavni i osnovni problem je njihova potplaćenost i nesiguran radni status. Naime, ugovore sklapaju samo na jednu nastavnu godinu, pa kad ona dođe do svoga kraja ne znaju što im donosi budućnost, hoće li ili neće na jesen ponovo dobiti taj posao. Mnogi od njih u tim ljetnim mjesecima traže privremene poslove ili se prijavljuju na Zavod za zapošljavanje, čekajući jesen i nadajući se kako će se vratiti na posao asistenta. Isto tako, djeca s teškoćama u čijem obrazovanju pomoćnici sudjeluju kao njihovi roditelji žive u neizvjesnosti hoće li i u novoj školskoj godini dobiti istog asistenta uz kojeg se dijete vezalo, što toj djeci puno znači. I tako u krug. Iz godine u godinu. Sretni su oni koji se vrate na staro radno mjesto, a ima i onih koji nažalost tu mogućnost ne dobiju. Drugi je problem financiranje pomoćnika u nastavi. Nakon što Ministarstvo znanosti i obrazovanja novac namijenjen pomoćnicima u nastavi doznači osnivačima škola, a to su županije i gradovi koji i isplaćuju plaće asistentima, više nema nikakvu odgovornost, što znači da ne kontrolira kako će ga i u kojem iznosu osnivači rasporediti. Uz to, s obzirom da osnivači isplaćuju razlike do realne satnice, na terenu se to određuje vrlo proizvoljno, odnosno godinama imamo situaciju da su između pojedinih županija ili čak u pojedinim gradovima unutar iste županije iznosi satnice, a time i plaća asistentima potpuno neujednačeni. Zbog svega navedenog apeliram ovom prigodom na ministra Fuchsa da se posveti ovoj problematici, da joj pristupi s dužnom pažnjom kako bi se uredio i regulirao radnopravni status asistenata u nastavi, definira njegov konkretan uvjet za zaposlenje, ali i da im se osigura dostojanstvena plaća za njihov rad, koji za mnogu djecu i njihove roditelje je od velike važnosti i puno im znači. Poštovani ministre, poslušajte njihov glas i pomozite pomoćnicima u nastavi. Hvala.